Prvi bolesnik u našu ustanovu na respirator primljen je 17. listopada, do sada ih je hospitalizirano ukupno 64, smrtnost iznosi 77%. Prosječna dob umrlih je 67 godina. Priljev pacijenata na objedinjeni hitni bolnički prijem je 2,5 puta veći u odnosu na isto razdoblje u ovoj godini. Mi smo, nažalost, jučer morali aktivirati i vojne šatore. Vojni šatori u ovom trenutku služe kao tranzicijski odjel za privremeni smještaj pacijenata do transporta na druge lokacije, no kako stvari sada stoje, izgleda da će šatori morati biti i novi stacionarni odjel. Hrvatska liječnička komora sa zabrinutošću promatra razvoj epidemije u Hrvatskoj. Podsjetit ću vas da smo prije 3 tjedna zajedno sa još 5 krovnih liječničkih organizacija uputili Vladi Republike Hrvatske zahtjev za uvođenjem strožih mjera. Dakle, tada, 2.11. Hrvatska imala 1100 hospitaliziranih bolesnika i 94 pacijenta na respiratoru. Danas, 3 tjedna kasnije, imamo dvostruko više pacijenata u bolnicama i gotovo 3 puta više pacijenata na respiratorima.